Kultura i prosvita informuje o počeškoscoh u roboti Vanu, o koncertu muzičnog kucika u Kocure, programi Maceri Ruskinji u Srimske Mitrovici, koncertu narodne muzike u Ruskim Keresture i o literaturnim večare za mladih u Đurđove tu i intervju s Zvonimirom Pavlovićom. Rubrika Ljudze roki život ponuka interesantni napis o mladomu kapitanovi Miroslavovi Fejdiovi, a sport prinoši rosvarku s Jovgenom Mudrijom o preferansu. Dodat u gutim čišlje literaturne slovo. Šlijedujuće čislo novinoh vidze jak dvočislo 13. januara.